protukandidata na ovim izborima, HDZ-ovog Antu Begića, dosta ste često kroz ovu kampanju prozivali na javno sučeljavanje, ali isti se nije odazvao. Zašto je on ignorirao vaše sučeljavanje? Pa mogu reći da gospodina Begića poznajem već duži niz godina kao vijećnika u općinskom vijeću i samim time koliko sam ga upoznao da ni na samom vijeću nije nikada djelovao kao svoj čovjek, svoja osoba, da je donosio odluke, nekakva izlaganja ili odluke po svojoj savjesti. Mislim da je gospodin Begić marioneta, poslušnik, to sam znao često puta reći na vijeću, da je poslušnik i marioneta svojih mentora i da mu oni osobno nisu dali da dođe na sučeljavanje. A jedan od tih razloga je najvjerojatnije što njegovim mentorima smeta da će istina izaći na vidjelo, da će istina spoznati svjetlo dana kod građana Posušića. A istina je sljedeća. Danas u javnim poduzećima općine Posušije ne možete dobiti baš tako jednostavno i normalno i pristojno radno mjesto kao obični građan. Jer su u tim javnim poduzećima, ustanovama u općini Posušije dovedeni za ruku baš obiteljski povezani obitelji, članovi obitelji mentora gospodina Begića. Kao što je na primjer predsjednika općinskog odbora HDZ-a gospodina Pavkovića u dom zdravlja primljena supruga bez javnog natječaja. U Zavod za zapošljavanje primljen je sestrić od imenovanog gospodina Pavkovića. Pa evo, dobio sam saznanja nova da je nedavno, prije nekih dana, par dana, primljen u županijsku, u županiju, u ministarstvo, isto njegov se jedan sestrić. To su opet, pored toga, sve kumske veze, gdje je pogodovao u domu zdravlja gospodin Ćorić, koji je doveo svoju sestru bratanu u dom zdravlja, te je svoju ženu za ruku uzeo i doveo je u županijske ceste. K tome opet dolazi jedna stvar, da je u domu zdravlja priman ekonomistica, od njih 15 koje se nalaze na Zavodu za zapošljavanje općine Posušije, izabrana je baš čerka gospodina Penave, koji je ravnatelj, odnosno direktor Porezne uprave Županije Zapadno-Hercegovačke. Baš je ona uzeta za ruku i dovedena u dom zdravlja kao takva. Osim toga, u ministarstvo aktualnog mog protukandidata, gospodina Begića, za ruku je uzeo njegov rođak, ministar Sesar, i doveo ga je kao svoga savjetnika. A sami gospodin Begić je toliko bio je u uredu turističke zajednice općine Posušije, koji je toliko sposobno i stručno vodio da je ugasio, da je ta ured prestao raditi. Gospodin Begić, koliko mi je poznato, završio je politologiju. I ima još jedan član u županiji Zapadnog Hercegovine kojega je gospodin Sesar sebi doveo za savjetnika, također je završio politologiju. A oni su toliko stručni i sposobni u ministarstvu gospodarstva da nikada ništa još nisu radili. Nisu nikada, smijem reći, ni ispekli ćevape, a kamoli da su ih prodali. Dakle, mislim da je to jedan od glavnih razloga zašto gospodin Begić ne dolazi sa mnom na sučeljavanje. Jer će izaći istina o
dijelima njegovih mentora, koje još jako puno imam za izreći, ali to drugom prilikom.